Na ovu večerašnju poruku potakla me jedan naslov iz novina. Pročitao sam jedan naslov iz novina i to me potaklo na ovu propovijed. Jedna žena, ne znam kako se zove, je rekla: želim svoga sina izvesti na pravi put, ali ne znam koji je to pravi put. I interesantno je, ljudi za svoju djecu žele najbolje. I to je normalno. Svaki čovjek za svoje dijete želi najbolje. Želi ga izvesti na pravi put. Želi da mu bude bolje u životu. Ali tu dolazimo do jednog velikog pitanja. Koji je to pravi put? I ta žena se s pravom pitala koji je to pravi put. Evo danas nam se toliko puteva nudi da ljudi su zbunjeni. Ne znaju koji je pravi put. Ali hvala Bogu da mi odgovor na to koji je pravi put možemo naći u Bibliji. I pogledajte Evanđelje po Ivanu, poglavlje 14. Čitat ćemo stihove od 1 do 11. Znači, Evanđelje po Ivanu, poglavlje 14. Stihovi 1 do 11. I ako ste pronašli to u Biblijama, zamolio bih vas da ustanete i pročitat ćemo ovaj tekst. Biblija kaže, odnosno Isus ovdje govori: neka se ne uznemiruje srce vaše, vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U domu oca moga ima mnogo prebivališta, da nije tako, rekao bih vam. Idem vam pripraviti mjesto. I kad odem da vam pripravim mjesto, opet ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja idem, znate. I put znate. Toma mu je rekao: Gospodine, ne znamo kamo ideš. I kako možemo znati put? Isus mu je odgovorio: ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi k ocu osim po meni. Ako ste mene upoznali, upoznat ćete i oca mojega. I od sada ga poznajete i vidjeli ste ga. Filip mu je rekao: Gospodine, pokaži nam oca i dovoljno nam je. Isus ga je upitao: toliko sam vremena s vama i nisi me upoznao, Filipe. Tko je vidio mene, vidio je oca. Pa kako onda ti kažeš pokaži nam oca? Ne vjeruješ li da sam ja u ocu i otac u meni? Riječi koje vam govorim ne govorim sam od sebe, nego otac koji prebiva u meni sam čini djela. Vjerujte mi da sam ja u ocu i otac u meni. Ako li ne, vjerujte mi radi samih djela. Amen. Oče nebeski, hvala ti na ove mogućnosti da večeras dođemo pred tebe i hvala ti za tvoju riječ da je pred nama. Hvala ti za tvoga sina Isusa Krista i za njegove riječi koje nas poučavaju. Molim te da nam progovoriš večeras, da nas dotakneš, da nas ohrabriš. I hvala ti na tome da mi koji smo ovdje znamo da smo na pravom putu i znamo Isuse da si ti taj pravi put. I zahvaljujemo ti na tome i želimo dalje hoditi po tvojem putu i tebe slijediti. Molim te da nam ti pomogneš u tome i da nas blagosloviš. Tvoje sveto ime, ime Isus te molim. Amen. Izvolite sjesti. Učenici su već bili određeno vrijeme sa Isusom, hodili su s njim, išli su za njim, slijedili su ga. I znamo da je Isus pozvao i odabrao onu dvanaestoricu i rekao im: slijedite me. I oni su ga već i neko vrijeme slijedili i Isus se nadao da su nešto razumjeli. I onda im je ovdje rekao: a kamo ja idem, znate i put znate. I Isus je vjerovao da su učenici razumjeli što se događa i kuda on to treba ići. I dok gledamo malo bolje, Isusov život od samog rođenja, od Betlehema, sve je bilo usmjereno prema križu. On je išao prema Jeruzalemu, on je išao prema križu da uzme grijehe svakog čovjeka. I to je ta radosna vijest. Znači, dolazi onaj koji će nas osloboditi od grijeha. I Isus je vjerojatno mislio da učenici razumiju to.
jer je u svemu tome bilo pisano u Starom Zavjetu. Međutim, oni još nisu to do kraja razumjeli. Još im nije bilo sve posloženo onako kako treba. I često puta i danas imamo ljude koji su tu negdje blizu Isusa. Toma je bio blizu Isusa, Filip je bio tu, hodili su zajedno s njim, ali još do kraja nisu razumjeli koji je to Isusov put. Tako i danas, evo, postoje mnogi ljudi koji su tu negdje blizu, koji, ne znam, su članovi nekakve kršćanske organizacije, kršćanske denominacije, koji su tu negdje, koji su čuli za Isusa, koji, evo, slave Božić, kad se činjenicu da se Isus rodio i tako dalje. A postavlja se veliko pitanje, da li znaju put, da li znaju taj pravi put. I to je nešto što, evo, svako mora za sebe promisliti i vidjeti da li on razumije što je to pravi put. I ova žena, znači na početku koju sam spominjao, ona možda traži pravi put, ona želi najbolje za svog sina, ali možda i ne zna što je pravi put. Često puta ljudi miješaju kršćansku religiju sa Isusom. Često puta ljudi miješaju kršćanstvo sa Isusom. I možda su ponekad blizu, ali nikada do kraja ne shvate tko je taj put. I evo, Biblija nam govori da je Isus taj pravi put. Isus kaže, ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi k Otcu osim po meni. Mi to znamo, koji smo ovdje, mi znamo da je Isus put spasenja, da je Isus taj put, kada prihvatiš Isusa kao svog spasitelja, onda si na tom pravom putu. Ali tu taj put ne staje. Isus je isto tako i istina i život. Ako želiš istinu, Bog će ti je dati. Bog se objavio kroz svoju riječ. Tu je njegova istina. I Bog će ti objaviti što je istina. I kad ti prihvatiš Isusa, ti si spašen, ti si prihvatio pravi put, ali tu nije kraj. Tu je, znači, početak tvojeg kršćanskog života. I Bog ti želi pokazati što je istina i želi ti pokazati što je život. Jer ti Isus daje život, On ti daje vječni život, ali isto tako želi da živiš na ovom svijetu životom blagoslova. I znači mi dobivamo život blagoslova od Isusa. Znači On nas vodi u svemu tome. Zato On kaže ovdje da je On put, istina i život. Znači mi imamo život po njemu. I taj život počinje već ovdje. I zato često puta ovdje naglašavamo da kršćanin treba živjeti punim plućima, punim životom. Evo, pjevali smo sad, radujte se i tako dalje. To je onaj život koji ti Bog daruje. Ali evo, vidimo ovdje Tomu koji je prozvan i nevjerni Toma. On je isto ovdje rekao, gospodine, ne znamo kamo ideš i kako možemo znati put. I onda im je Isus odgovorio, o stihu 7, ako ste mene upoznali, upoznat ćete i oca mojega. I od sada ga poznajete i vidjeli ste ga. Onda je Filip ponovo upitao, Isus je rekao, gospodine, pokaži nam oca i dovoljno nam. Isus ga upitao, toliko sam vremena s vama i nisi me upoznao, Filipe. Tko je vidio mene, vidio oca. Pa kako onda ti kažeš, pokaži nam oca? Ovdje Isus kaže jednu veliku istinu, a to je da je On sam Bog. Da je On sam Otac. I to je ispunjenje
starozavjetnih proročanstava. To je to da će sam Bog postati čovjekom. To je ono što znači Emanuel, Bog s nama. To je ono, znači, kad kaže da će gledati onoga koga su proboli. Gledat će Gospoda koga su proboli. Znači, to je ispunjenje svega onoga što je govorio Stari Zavjet. I to je samo još jedna potvrda da je Isus Bog. Jer Isus kaže dalje u 10. stihu, ne vjeruješ li da sam ja u Otcu i Otac u meni? Ako je Isus u Otcu i on i Otac u njemu, onda trebaju biti jednaki. Da nešto može biti u nečemu, mora biti jednako. Kad jedno i drugo može biti u nečemu, znači mora biti jednako. I tu, znači, Isus pokazuje da je on potpuno Bog i potpuno čovjek. I u samom, znači, početku Evanđelja po Ivanu, Bog nam govori o tome i pročitat ćemo ovih prvih 12 stihova u Evanđelju po Ivanu, poglavlje 1. Ovo govori o Isusu. U početku je bio on, riječ, i on riječ bio je s Bogom, i on riječ bio je Bog. On je u početku bio s Bogom. Sve je po njemu postalo i ništa što je postalo nije bez njega postalo. U njemu je bio život i život je bio svjetlo ljudima. I svjetlo svijetli u tami i tama ga nije osvojila. Pojavio se čovjek poslan od Boga. Ime mu je bilo Ivan. On je došao za svjedočanstvo posvjedočiti za svjetlo, da svi povjeruju po njemu. On sam nije bio svjetlo, nego je došao posvjedočiti za svjetlo. Bilo je to istinsko svjetlo koje rasvjetljuje svakog čovjeka koji dolazi na svijet. Bio je na svijetu i svijet je po njemu postao, a svijet ga nije upoznao. K svojima je došao i njegovi ga nisu prihvatili. A svima koji su ga prihvatili, njima je dao moć da postanu djeca Božja, onima koji vjeruju u ime njegovo, koji nisu rođeni od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muškarca, nego od Boga. Ovdje ponovo govori da je Isus taj put. I oni koji su prihvatila Isusa, oni postaju djeca Božja, koji nisu rođeni od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muškarca, nego od Boga. I kada čovjek rođen od Boga, onda razumije koji je pravi put. Onda razumije da je Isus pravi put. Da nikakva religija, nikakva organizacija, nikakva kršćanska udruga ili bilo što nije pravi put, nego je Isus pravi put. I ako slijediš Isusa, onda možeš imati blagoslovljeni život. Kad ga prihvatiš, dobivaš vječni život, a kad ga slijediš, imaš blagoslovljeni život. I ovdje, znači, i u cijeloj vječnosti. Ali evo, interesantno je da učenici to nisu odmah shvatili i zato su ga upitali kako možeju, znači, oni upoznati Boga. I zato ga je pitao ovdje Filip, ovo smo čitali, Gospodine, pokaži nam Oca i dovoljno nam je. I danas mnogi kažu, pokaži nam Boga i bit će nam dovoljno. Pokaži mi Boga, ja ću onda vjerovati. I mnogi ljudi danas tako nastupaju, ali evo, Isus im kaže, tko je vidio mene, vidio je Oca. I danas ljudi mogu upoznati Boga. I danas ljudi mogu upoznati Boga. Kako ljudi mogu upoznati Boga i kako ljudi mogu biti sigurni da je Isus pravi put? Kao prvo, mogu ga upoznati kroz ono što je Bog stvorio. Mogu ga upoznati isto tako kroz našu savjest, kroz moralni zakon koji nam je Bog dao. Znači, oni mogu tu prepoznati, znači, da postoji Bog. I mogu kroz taj moralni zakon prepoznati da su grešnici i da trebaju spasitelja. I onda
kroz radosnu vijest, kroz evanđelje, kroz Bibliju mogu čuti kako mogu biti spašeni. I onda kada su spašeni, kada prihvate Isusa kao svog spasitelja, onda znači im Bog daje novi život. I mi kao kršćani smo tu da predstavljamo Krista. Kaže na jednom mjestu da smo mi veleposlanici, ambasadori Kristovi. Mi moramo drugim ljudima predstaviti Krista da bi drugi ljudi mogli upoznati Krista. Nismo u ovoj prilici kao Filip da budemo zajedno s njim, ali danas ljudi nas gledaju i onda kroz nas trebaju vidjeti Krista. I to je ono što često puta citiram kada se gospodin objavio apostolu Pavlu i apostol Pavla ga pitao, tko si ti, gospodine? On je znao da je to Bog. I onda mu je Bog rekao, ja sam Isus koga ti progoniš. Isusa već davno nije bilo, Isus je već davno bio uznesen na nebo. Kad je Pavao počeo progoniti kršćane. Ali mu je Bog rekao, ja sam Isus koga ti progoniš. On je progonio kršćane. Znači da ljudi trebaju u nama kršćanima vidjeti Isusa. U nama kršćanima čuti za Isusa. Oni trebaju od nas čuti radosnu vijest. Da mogu biti spašeni. I da svatko može pronaći taj pravi put. Svatko od nas može ići pravim putem ako slijedi Isusa. I ako želiš imati kao kršćanin blagoslovljeni život, trebaš slijediti Isusa. A ako nisi prihvatio Isusa kao svog spasitelja, onda ga trebaš prihvatiti i kada ga prihvatiš vjerom, onda će ti Bog dati odgovore na sva pitanja i ti ćeš znati da je Isus pravi put. Kako mi znamo da je Isus pravi put? Znamo jer smo ga doživjeli osobno. Mi smo doživjeli taj trenutak kada nam je Isus oprostio grijehe i kada nas je prihvatio i kada je rekao ti si moje dijete. Ti si danas, od danas ti si moj ljubljeni sin ili moja ljubljena kćer. Mi smo to doživjeli. I onda nam je Bog dao i odgovore kroz Bibliju. I onda nam je pokazao da to, što to znači to što smo doživjeli i kako možemo dalje živjeti s njim. I zato mi kao kršćani možemo biti apsolutno sigurni da je Isus pravi put. Pitanje za one koji nisu prihvatili Isusa kao spasitelja. Kako mi njih možemo uvjeriti da prihvate Isusa? Možemo. Tako da im govorimo iz pisma. Ako se sjećate, apostol Pavao, kad je bio u Rimu, on je uporno svakodnevno svjedočio Židovima da Isus jest Krist. To isto i mi danas trebamo raditi. Uporno i strpljivo ljudima objašnjavati Isus jest Krist. Isus jest pravi put. Isus jest jedini spasitelj. Moramo ih uvjeravati. I ponekad ne ide lako. Ponekad treba vremena i vremena i vremena i treba nam upornosti i snage i truda da nekoga uvjeravamo. Naravno, taj netko na kraju donosi odluku sam. Ali ako ga mi više i više i više uvjeravamo, veća šansa je i veća mogućnost da taj čovjek bude spašen. I zato je naš posao da idemo i propovjedamo evanđelje. Da čim više puta nekome govorimo. Ustrajno, uporno i tako dalje. Mnogi danas misle da nema nikakve istine apsolutne. Da se ništa ne može spoznati, da je previše to informacija, da su sve te religije zbrkale i tako dalje. I doista, mnogi su zbunjeni. Mnogi su zbunjeni i postoje jako puno tih različitih organizacija, denominacija, sljedba, pod kršćanskim nazivnikom, pod ovim mješavina kršćanstva, istočnih religija i svega. I stvarno su danas ljudi zbunjeni. Ali evo, mi znamo
da ih trebamo uputiti na Božju riječ i da Božja riječ ima snagu. Da Isusove riječi i danas imaju snagu. Da je evanđelje sila i snaga Božja. Zato Pavao kaže, ne stidim se evanđelja jer je Kristova, jer je ono snaga Božja. Evanđelje ima snagu. Mi sami po sebi nemamo snagu, ali evanđelje ima. I ako propovjedamo evanđelje čim više, čim češće, mi vjerujemo da će se Bogu, njegova riječ neće vratiti prazna. I evo, to nas samo potiče da budemo oni, znači, koji će uvjeravati druge. I još jedna zadnja stvar koju želim na kraju spomenuti, kad Isus kaže, ako li ne, vjerujte mi radi samih djela. Isus ih je uvjeravao riječima, ali i djelima. Isus je potvrdio svoju vjeru djelima. I isto tako i mi kao kršćani, mi koji smo spašeni, mi moramo svoju vjeru potvrditi djelima. I to djelima propovjedanja evanđelja i djelima koje pokazuje da živimo u skladu sa Božjom riječi. To su djela koja onda imaju snagu pred ljudima. Kad ljudi vide da mi smo spašeni, odnosno mi znamo da smo spašeni i onda činimo dobra djela, djela ljubavi, djela propovjedana evanđelja i tako dalje, da bi pokazali ljudima da smo spašeni. Da bi potvrdili svoju vjeru, ne da bi se tim djelima spasili, nego samo da bi potvrdili, znači, to da je Isus taj jedini spasitelj i da ga želimo slijediti. I onda zbog tih djela naše riječi će imati puno veću težinu. I ljudi će vidjeti da smo drugačiji. Kaže, po ljubavi, ne po ljubavi, nego ako imate ljubav za jedan za drugoga, onda će ljudi znati da ste moji učenici. Evo pogledajte iz Evanđelja po Ivanu, poglavlje 13, stih 35. Da sad ne citiram na pamet, Biblija kaže, odnosno Isus kaže, može 34, 35. Novu vam zapovjed dajem da ljubite jedan drugoga, kao što sam ja ljubio vas. Da i vi ljubite jedan drugoma. Po ovom će svi znati da ste moji učenici, ako imate ljubavi jedan za drugoga. Ovdje ne govori direktno o ljubavi, ljubite svoje neprijatelje, ljubite sve grešnike, ne. Ovdje Isus kaže da ljubite jedan drugoga. Što to znači? Da mi kao crkva bi trebali biti drugačiji nego ovaj svijet. I po čemu se trebamo razlikovati? Po toj ljubavi koju imamo jedan za drugoga. I upravo se ta ljubav ostvaruje među nama, među braćom i sestrom u lokalnoj crkvi. Po tome trebaju ljudi vidjeti da smo mi drugačiji. Po toj ljubavi koja onda uključuje, ovo je ljubav Božja, kaže Isus, da vršite moje zapovjedi. I kad ljudi vide da mi ovdje u ovoj crkvi, lokalnoj crkvi, vršimo Božje zapovjedi, izvršavamo Božje zapovjedi, onda će ljudi vidjeti da smo drugačiji. I to je ta ljubav Božja o kojoj mi često puta govorimo. Znači, Isus kaže, ovo je ljubav Božja, da izvršavate moje zapovjedi. I kada mi izvršavamo Božje zapovjedi, to znači da ljubimo jedan drugoga. Jer ljubav bližnjemu ne čini zla, kaže Pavao. Znači, kada izvršavamo Božje zapovjedi, mi na taj način pokazujemo da ljubimo. Jer ljubav nije osjećaj. Ljubav nije to da ja dođem do nekoga, kažem, joj, brate, sestro, ja te ljubim, ja ti želim Božjih blagoslova. Ljubav prema bratu i sestri je to da brat i sestra vide da ti živiš po istini evanđelja. Da živiš onako kako Biblija kaže. To je najveća ljubav. Nisu ljubav riječi, nisu ljubav osjećaje, nisu ljubav, ne znam,
nekakva dobra atmosfera, puna emocija i tako dalje. Nego je ljubav to da ti ne činiš bližnjemu zla. A to je da se držiš Biblije. A kad se držiš Biblije, nećeš učiniti bližnjemu zla. I to je najveća ljubav. I evo, nek nam Bog pomogne da slijedimo Isusa i hvala Bogu da mi znamo da je Isus taj pravi put. I htjeli bi da i mnogi drugi upoznaju Isusa i da shvate kako je dobro živjeti na ovom svijetu i znati tko si, kuda ideš i koji je pravi put. Mi smo se već naviknuli na to. Ja sam već kršćanin preko 30 godina. Sjećam se kad nisam bio kršćanin. Kad sam počeo tražiti istinu, pa kad sam razmišljao koji je pravi put, što je istina. I danas ljudi, ima ljudi, hvala Bogu, koji još uvijek traže istinu i razmišljaju. Nažalost, svakim danom je takvih sve manje. Nekad ih je bilo više, danas ih je sve manje. Zato ih je đavo uspio toliko zabaviti sa svime, da uopće ne razmišljaju više što je istina. Jednostavno su toliko već zatupljeni, da tako kažem, da uopće ne razmišljaju. Ne pitaju se one egzistencijalna pitanja. Tko sam ja? Zašto sam na ovom svijetu? Što se događa kad umrem? To smo se pitali kao djeca. I trebali bi se pitati i kasnije. To bi se čovjek trebao pitati cijeli život. Što je smisao ovog života? I onda, nažalost, ljudi se bave trivialnim stvarima, umjesto se bave onim bitnim. Znate, ono kad je došao, studenti su posjetili jedan znanstveni institut. I bio je tam jedan znanstvenik koji je objašnjavao, znači, kako te stvari, se procesi odvijaju. I onda je došao jedan student i pitao je tog znanstvenika, tamo u šalici je vrela voda. Voda je vrela i sad je ovaj student pitao tog znanstvenika, oprostite, zašto voda vri? Zašto voda vri u ovoj šalici, u ovoj lončiću? I sad ovaj znanstvenik objašnjava, pa vidiš, električna energija se pretvara u toplinsku, toplinska energija grije tu vodu, vodi se događaju titraji, voda počinje, temperatura u vodi raste, onda se te čestice mijenjaju, pa onda voda prelazi iz tekućeg stanja u plinovito, atomi, ovo ono, sve on to objašnjava. I ovoga, onda pita student ponovo, ali zašto voda vri? Zašto voda vri u toj šalici, ne? I onda dođe čistačica koja je tam pometala, veli da se skuha kava. Ona je znala odgovor, voda vri da se skuha kava. I danas, evo, događa se to da ljudi sve pokušavaju objasniti, a promašili su bit. Zašto živim na ovom svijetu? Zašto? Zato da proslaviš Boga. Bog te je stvorio na svoju sliku i predvidio te za spasenje. Ali ti je dao slobodnu volju. Jer je Isus na križu umro za grijehe svakog čovjeka. I tebi je dao priliku da budeš spašen. I tebi je dao priliku da proslaviš Boga. Samo ti moraš shvatiti bit svojeg postojanja. A ne da se baviš nekakvim nebitnim stvarima. I evo, nek nam Bog pomogne da uvjeravamo ljude da upoznaju ono što je najbitnije. A najbitnije je Isus. Po njemu je sve stvoreno i za njega je sve stvoreno. I Isus je jedini pravi put. Amen. Amen.